Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ja sam Tanja, a danas pripremam izvrsnu starinsku slasticu, predivnu dubrovačku tortu. Ova je torta istovremeno posebna i jednostavna, a priča kaže kako je nastala u jednom dubrovačkom samostanu još u 16. stoljeću. Zanimljiva je po tome što u nju ne ide niti malo brašna, a okus joj je bogat s izraženim aromama naranče, badema i čokolade. Za ovu tortu trebamo jaja, šećer, mljevene bademe, krušne mrvice, vanilin šećer te jednu veću naranču od koje ćemo iscijediti sok i naribati koricu. Glazuru ćemo napraviti od čokolade za kuhanje, ulja i mlijeka, a sve ćemo ukrasiti s narezanim očišćenim bademima. Odvojit ću žumanjke od bjelanjaka u dvije veće posude za miješanje. Kao što možete vidjeti, u ovu tortu ide bogata količina jaja. Žumanjcima ću dodati 2/3 od ukupne količine šećera i pjenasto ih umutiti. Ostatak šećera ubacit ću u bjelanjke i zatim ih istući u čvrsti snijeg. Sada ćemo ručno spojiti ove dvije smjese. Polako ću dodavati snijeg od bjelanjaka u žumanjke i nježno ih umiješati. Bjelanjci i žumanjci su spojeni, a smjesa je definitivno narasla. U više navrata dodat ću mljevene bademe i lagano ih umiješati u smjesu. Kao što možete vidjeti, ova je torta bez brašna, a bademi će biskvitu dati zaista poseban okus. Zatim ću dodati krušne mrvice i opet sve ručno umiješati. Naribat ću koricu od naranče koju sam prethodno oprala i zatim je ubaciti u smjesu. Sve ću izmiješati da se dobro rasporedi. Ostatak naranče narezat ću na polovice, iscijediti sok, izliti u čašu zajedno s pulpom, ali bez koštica, i sve uliti u smjesu. Dodajem i vanilin šećer i sve ću lagano i nježno umiješati u jednoličnu smjesu. Namastit ću kalup promjera 26 cm. Posut ću ga s krušnim mrvicama, koje ću rasporediti da se biskvit ne lijepi za dno i stjenke. Izlit ću tijesto u kalup. Poravnat ću ga. I spremno je za pečenje. Torta se peče u zagrijanoj pečnici na 170 stupnjeva 35 minuta. Pečnica je odzvonila i probat ću je li biskvit pečen s čačkalicom. Čačkalica je još malo vlažna, pa ću ga staviti peći još dodatnih 5 minuta. Torta je pečena, pa je vadim van. Lagano ću je odvojiti nožićem od stjenke i izvaditi iz kalupa. Ostavljamo je da se ohladi na sobnu temperaturu. Dok se torta hladi, pripremit ćemo bademe za ukrašavanje. Stavit ću ih da 10 minuta prokuhaju u vodi, procijediti ih i kad se malo prohlade, skinut ću im okne.
Stavljam ih na papir da upije vlagu. Kad se bademi osuše, sitno ću ih narezati na veličinu oko 2 do 3 mm. Pripremit ću i glazuru. Natrgat ću čokoladu, dodati mlijeko i ulje, te sve otopiti uz stalno miješanje. Kad se skoro sve otopilo, mičem posudu i dovršavam izvan vatre. Još toplu glazuru preliću preko ohlađene torte, te je zagladiti i mjestimično preliti preko rubova. Ostavljam tortu oko 2 sata na sobnoj temperaturi da se glazura stvrdne. Na kraju tortu ću po rubovima posipati s narezanim bademima. Oni koji žele sve još malo zasladiti, mogu po želji koristiti i krokant od badema. Torta je spremna za posluživanje. Torta je poslužena i izgleda prekrasno, no okus joj je još bolji. Iako je napravljena od jednog dijela, raskošnog je okusa, kojem su glavni ton dali naranča i bademi, a čokolada se izvrsno uklapa. Moji ukućani već su navikli na razne slastice, no ovaj puta bili su posebno oduševljeni, jer je dubrovačka torta zaista nešto vrhunsko. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!